Bliži se rok za završetak gradnje regionalnog centra kompetentnosti, projekta koji bi u godinama pred nama trebao lansirati grad i županiju kao destinacije izvrsnosti i inovacije. Radovi na turističkoj i ugostiteljskoj školi uglavnom su završeni, radovi na Vili Čingri i Garištu su u tijeku, no kako je otkrio župan Nikola Dobroslavić, ne ide sve bez poteškoća. Mora biti gotovo do kraja razdoblja u kojem se moraju koristiti sredstva. To nam je zadaća. Ja se isto nadam da će biti u studenom gotovo. Izvođač ima nekih malo poteškoća, malo je u zaustatku sa dinamikom koja je ugovorena, međutim uvjerava nas da će biti sve završeno na vrijeme. Da nisu zadovoljni s radovima u Vili Čingri potvrdio je i ravnatelj turističke i ugostiteljske škole Antun Perušina. Ističe kako se radi o zahtjevnim radovima koji su naišli na problem zbog nepotpunih nacrta. Znam da su neke poteškoće nastale iz razloga što je u arhivima su bili jedni nacrti, a projektanti su se naslonili na te, na te papirnate dokaze. Naravno, kad su krenuli bageri, kad su krenuli iskopi, onda se došlo do zaključka, odnosno do činjenica da to baš ne odgovara sve onome što je bilo na papiru. Krajnji rok za završetak radova je studeni ove godine, no Perušina ističe kako splet okolnosti na tržištu također igra veliku ulogu. Ako neki radovi i ne budu završeni do roka, mi predviđamo da bi se u funkciju objekat stavio početkom sljedeće turističke sezone. Znači, ostaće nam još određeni prostor za određena uhodavanja, za određenu doradu. Moramo znati da treba i malo hortikulture urediti, a ona nije obuhvaćena projektom. Inače, sam župan potvrdio je kako izvođač radova mora završiti u ugovorenom roku ili će nastati velika financijska šteta. Ipak, hoće li se uspjeti ispoštovati zadani rokovi, ako neće, čija će to biti odgovornost i tko će plaćati potencijalne penale za kašnjenje, samo su neka od otvorenih pitanja. Sustav odgovornosti vam uvijek ide nekako ili od dna prema vrhu ili od vrha prema dnu. Naravno da je osnivač županija i da je naš župan osoba koja je na vrhu i koja je u biti odgovorna za sve ovo da se to dovede do ovaj kraja. U toj hijerarhiji odmah ispod župana na jedan način ide naša pročelnica pa ja i naravno na kraju i na kraju izvođač. Pa tako na neki način ide i ta nekakva skala odgovornosti. Inače, cjelokupan projekt težak je gotovo 102 milijuna kuna. Radi se o projektu s kojim su se povezivale sumnje na aferu, poništeni natječaj, obećanja i odgađanja. Čekala se dokumentacija, a potom infrastrukturni radovi koji sad očito nailaze na probleme. Hijerarhije ima, no ostaje za vidjeti tko će preuzeti odgovornost ukoliko doista dođe do kašnjenja.